dvije godine kako je u Gazi ubijeno 5 sestara od 4 do 15 godina su. I taj podatak neće nigdje ni u kakvoj javnosti biti rečen, nešto je evo rečen ovdje večeras. Počinjem s ovim da bi napravio usporedbu između svih ubijenih palestinskih djetinjstava, između činjenice da je prije dvije godine u Gazi ubijeno 300 djece, a 1500 djece je ranjeno, i da to nigdje niko ne tretira kao opomenu. A moje dijete će i naša će djeca učiti se pojmovima slobode, demokratije, humanizma, učeći u lektiri dnevnik Ane Frank. I dakako ja nemam ništa protiv toga da mi učimo dnevnik Ane Frank, ali imam protiv života u društvu, u ovom neiskrenom, u ovom društvu dvojnog morala, u kome ne smijemo reći, ni zapisati, ni pročitati da su sutra dvije godine kad su ubijene, znači kad je ubijeno 5 sestara u Gazi, jer te sestre su bile muslimanke, te sestre su bile palestinke i te sestre ne mogu biti ni vijest, ni poduka nikome. Što znači, mi živimo u jednom bolesnom društvu i uzduži poprije koji u Bosni i Hercegovini i u zapadnoj Europi i u Sjedinjenim Američkim Državama. Zašto bi u Sjedinjenim Američkim Državama postojao memorijal holokausta, protiv čega ja nemam ništa, a zašto ne postoji nigdje ni jedna ploča, ni jedan javni spomen obilježje u spomen na tolike hiljade ubijenih Palestinaca? Suštinsko je pitanje šta će uraditi civilizacija sa činjenice da 60 godina traje javni i bestidni zločin nad Palestincima. Kako misli ta civilizacija preživjeti ako ja treba da kažem ne, više nema Palestine, Palestina više ne postoji. Šta me je briga za 4,5 miliona Palestinaca raseljenih po svijetu? Šta me je briga što u Egiptu nemaju ljudska prava? Ili što se ne mogu školovati zato što nemaju zdravstveno osiguranje? Šta me je briga što ne može doći humanitarna pomoć? Šta me je briga šta se sad dešava tamo? Pa ne može ta civilizacija preživjeti. Tu civilizaciju treba liječiti. A mi nećemo da je liječimo. Zato što smo dio te civilizacije, dio te hipokrizije, dio tog dvojnog morala, dio te prodaje duše, dio tog služenja cionistima, jer ovo društvo koje mi živimo je cionističko društvo. Ono je takvo, braćo i sestre, i u Bosni i Hercegovini. Ovdje vlada cionizam. Možete vidjeti po prisustvu medija, po neprisustvu političara, ne samo ovdje, nego i prije dvije godine, kada je ustalo Sarajevo da se solidariše sa ljudima u Gazi, sa ljudskim bićima u Gazi, nije bilo ni jednog političara, ni Bošnjaka, ni Srbina, ni Hrvata, zato što znaju da vlada autocenzura, da je ovo cionističko društvo i da oni mogu biti uslikani. Pa i ovdje neko mene sad slika. Ali ja sasvim svjesno govorim to što govorim, jer stojim uz ideju humanizma i uz ideju antifašizma i dakako anticionizma. Nikako antisemitizma, anticionizma. Dakle, to je očitovanje moje ljudske pripadnosti. Ja neću da živim u ovoj prljavoj civilizaciji, ja hoću tu civilizaciju da liječim. Prvo svojim primjerom, kad kažem da se gnušam civilizacije koja može trpjeti desetljećima, da se ljudi ubijaju iz dana u dan, iz mjeseca u mjesec. 1982. 17.500 žrtava i nikom ništa. Sabra i Šatila, pokolji i opet nikom ništa. Pa ima li neki sud za ratne zločine da se sude ti zločinci? Nema. Zašto nema? Pa zato što jednima dopušteno sve, a drugima nije dopušteno ni život.